Pred sudom Bosne i Hercegovine počelo je suđenje bivšim pripadnicima takozvane armije Bosne i Hercegovine iz Srebrenice, Izetu Arifoviću, Suadu Smajloviću te Amiru Salihoviću, optuženim da su u junu i julu 1992. godine počinili ratni zločin nad najmanje 9 srpskih zarobljenika iz Alazija. Za likvidacije više od 3200 podrinjskih Srba, ovo je tek druga optužnica koju ispisuje BH tužilaštvo. Sa optužnicom ili bez nje, Orići i brojni Orićevci ušetali su danas sa slobode u sudnicu suda BiH. Dočekali su ih Oriću već poznato sudsko vijeće i advokati. I dok je ratni gospodar Srebrenice u publici samouvjereno razrađivao taktiku kako da na predstojeće izbore u taj gradić dovuče što više Bošnjaka, tužilac je za njegove ratnike čitao optužnicu. Prvooptuženi Arifović kriv je za ubistvo Živana Prodanovića u bratunačkom naselju Ratkovići počinjeno 21. juna 1992. godine. Kriv je i za ubistvo jednog od 9 srpskih zarobljenika iz Alazija koji su transportovani kamionom prema policijskoj stanici u Srebrenici. Ispalio 4 do 5 hitaca u stomak pomenutog civila srpske nacionalnosti, što je sve za posljedicu imalo smrt. Zajedno sa Smajlovićem, Arifović je prema navodima optužnice likvidirao još 2 srpska zarobljenika. Skrnavili su i pucali u još 7 tijela koja su već bila utovarena na kamion. Salihović je bio sa volanom kamiona i žive i mrtve odvezao je u nepoznatom pravcu. Da bi skeletni ostaci Rakić, Miodraga, Gligorić, Ljubiše, Gligić, Nedeljka, Cvjetinović, Ivana, Simić, Petka, Simić, Branka, Tubić, Miladina, Ujedinović, Dragomira bili pronađeni na lokalitetu Zalazija 2010. godine, dok se Remić Marko još uvijek vodi kao nestala osoba. Ove tvrdnje tužilac će, kaže, dokazivati uz pomoć 37 svjedoka, od kojih će jedan svjedočiti i pod mjerama zaštite i posredstvom videolinka. I baš na kredibilitet tog zaštićenog odbrana je odmah atakovala. Ja vam tvrdim, časni sude, da se cijela optužnica ponovo zasniva na iskazu samo jednog jedinog svjedoka i to zaštićenog svjedoka. Predmet Orić pratili su neviđeni i istovremeno nekažnjeni skandali i pritisci. U sudnici su iščitavana rješenja o reviziji datirana, gle čuda, nakon podizanja optužnice. Prema tim rješenjima, Orićevi ratni saborci naprasno su brisani iz vojne evidencije i to nakon što su postali svjedoci u predmetu. Zaštićeni svjedok koji jedan javno je progovorio o maltretiranju i zastrašivanjima kojima je izložena njegova porodica nastanjena u federaciji. Javna je tajna i da su Orićevci obilazili i ostale svjedoke u predmetu i njihove porodice. A protiv tužioca je ispisana, ispostavila se kasnije, lažna krivična prijava. Da li će nam po istom scenariju i u ovom predmetu biti priređena ista ili slična iznenađenja? U pravnim državama nedopustiva ili strogo kažnjiva, u BiH neprimjetna.